Pa da, evo, a bit će i za, ja mislim, mjesec dana otprilike. Tako i ovaj južni dio pristupnih cesta Pelješkom mostu gotovo, i tamo imamo jednu sličnu situaciju gdje postoji most između dva tunela, tako da su ovo veliki infrastrukturni zahvati i mislim da smo sa mrežom hrvatskih autocesta učinili ogromne iskorake. Mi smo, vodite računa, prije par mjeseci i Baranju integrirali u mrežu hrvatskih autocesta, koridor 5C koji će biti gotov do Velog Manastira do Ivan Darde. Rade se infrastrukturni projekti diljem Hrvatske, cesta D403 u Rijeci koja će biti ključna za ovaj projekt koji smo govorili prije 3 dana, a to je ovaj kontejnerski terminal vrata Hrvatske, dakle Gateway Croatia. Jedne ceste što je trenutno magistrala, imate dvije, pa već po nekoj teoriji rasipanja prometa trebalo biti manje. Što biste poručili građanima, evo, koji godinama čekaju rasterećenje tih gužvi, znamo kako to izgleda ljeti? Oni su nestrpljivi svi. Pa jesu, evo. Vlada je odlučila investirati sredstva, dakle ovo je projekt koji se financira sredstvima državnog proračuna Hrvatskih cesta, dakle ovo nije europski financiran projekt, želimo rasteretiti ovaj dio jer smo svjesni toga kakva je situacija. Svako od nas prođe ovdje više puta i u sezoni i onda znamo što treba učiniti, apeliram na strpljivost. Ja mislim da ovaj projekt prekrasan, on na neki način oplemenjuje vizuru kanjona Cetine, dakle ovdje inače je prekrasno, a sad sa ovim mostom koji se baš iz pravca Splita, mi smo prije došli, vidi krasno, i vi ste vjerujem došli jutros iz Splita, dobio je Omiš jednu dodanu vrijednost i ja sve što čujem od ljudi koje znam ovdje, svi su izrazito zadovoljni. Evo i gradonačelnik.